Mara Branković bila je jedna od najneobičnijih žena 15. stoljeća. Rođena je oko 1418. godine kao kći srpskog despota Đurađ Brankovića i njegove supruge Irena Kantakuzina. Malo tko je tada mogao naslutiti da će upravo ova djevojka postati jedna od najutjecajnijih žena Osmanskog carstva, iako nikada nije bila majka sultana niti je rodila nasljednika prijestolja. Rođena je u vremenu kada je Balkan bio poprište neprekidnih ratova. Osmansko carstvo nezaustavljivo se širilo prema zapadu, a srpska despotovina nalazila se između velikih sila koje su se borile za prevlast. Njezin otac Đurađ Branković pokušavao je spasiti državu diplomacijom jednako koliko i vojskom. U takvim okolnostima brakovi princeza nisu bili pitanje ljubavi nego politike. Kada je Mara bila još vrlo mlada, njezin otac donio je odluku koja će joj promijeniti život. Kako bi sačuvao mir sa Osmanlijama i spriječio nove napade na svoju zemlju, pristao je udati kćer za osmanskog sultana Murata II. Zaručena je još kao djevojčica, a nekoliko godina kasnije poslana je na osmanski dvor. Jedna od najzanimljivijih činjenica o Mari jest da nikada nije prešla na islam. Ostala je pravoslavna kršćanka do kraja života. U vremenu kada su mnoge žene na osmanskom dvoru prihvaćale novu vjeru, Mara je uspjela zadržati vlastiti identitet i vjerska uvjerenja. To ju je činilo jedinstvenom pojavom među ženama osmanskog dvora. Njezin brak sa sultanom Muratom bio je neobičan. Povjesničari smatraju da taj brak nije bio posebno blizak i da Mara nikada nije rodila djecu. Unatoč tome, njezin položaj na dvoru ostao je iznimno važan. Umjesto da moć stječe preko vlastite djece, Mara će kasnije postati jedna od najutjecajnijih osoba u životu mladića koji će promijeniti svjetsku povijest. Taj mladić bio je princ Mehmed, budući sultan Mehmed II. Mara mu nije bila biološka majka, ali izvori govore da je između njih postojao odnos pun međusobnog poštovanja. Dok je Mehmed odrastao, Mara je bila jedna od osoba koje su ga okruživale i od kojih je mogao učiti. Kada je Murat umro, mnogi su očekivali da će Mara nestati iz političkog života. Umjesto toga dogodilo se nešto sasvim suprotno. Novi sultan Mehmed pokazao joj je veliko poštovanje i zadržao je blizu dvora. Čak ju je nazivao svojom majkom i često tražio njezin savjet. Upravo tada počinje najvažnije razdoblje njezina života. Mehmed je imao velike planove. Sanjao je o osvajanju Carigrada, grada koji je stoljećima odolijevao osvajačima. Dok su se vojske pripremale za najveći pohod svog vremena, Mara je postajala važna poveznica između muslimanskog osmanskog svijeta i kršćanske Europe. Nakon osvajanja Carigrada njezin ugled dodatno je porastao. Bila je jedna od rijetkih osoba kojoj je Mehmed potpuno vjerovao. Strani diplomati često su pokušavali upravo preko nje doći do sultana. Znali su da njezina riječ može imati veliku težinu. Posebno je bila važna za pravoslavne kršćane unutar Osmanskog carstva. Budući da je ostala vjerna svojoj vjeri, mnogi su je smatrali zaštitnicom kršćanskog stanovništva. Često je koristila svoj utjecaj kako bi pomogla samostanima, crkvama i redovnicima. Jedan od najpoznatijih primjera njezina djelovanja vezan je uz pravoslavne manastire na Svetoj Gori. Zahvaljujući njezinu utjecaju, mnoge su vjerske zajednice dobile posebne povlastice i zaštitu osmanskih vlasti. Iako je živjela na osmanskom dvoru, nikada nije zaboravila svoje korijene. Održavala je veze sa srpskim plemstvom i pomagala ljudima koji su se našli u teškim okolnostima nakon osmanskih osvajanja. Njezin život nije bio lišen tragedija. Svjedočila je propasti svoje domovine, nestanku srednjovjekovne srpske države i usponu novog poretka na Balkanu. Gledala je kako se mijenjaju granice, kako nestaju stare dinastije i kako se rađa novo carstvo koje će vladati stoljećima. Unatoč svemu, uspjela je pronaći način da opstane. Dok su mnogi velikaši gubili moć i život, Mara je desetljećima ostala važna politička figura. To govori o njezinoj inteligenciji, diplomatskim sposobnostima i razumijevanju ljudi.
Nakon smrti Mehmeda Osvajača njezin utjecaj nije odmah nestao. Nastavila je biti cijenjena i tijekom vladavine njegova nasljednika Bajazid II. Malo je žena u povijesti koje su uspjele zadržati političku važnost kroz vladavinu više različitih sultana. Pred kraj života povukla se iz svakodnevne politike. Više vremena posvećivala je vjeri i dobrotvornom radu. Ipak, njezino ime i dalje je izazivalo poštovanje diljem Balkana. Vladari, crkveni velikodostojnici i diplomati znali su tko je Mara Branković. Umrla je 1487. godine nakon života koji je trajao gotovo 7 desetljeća. Iza sebe nije ostavila djecu koja bi nastavila njezinu lozu, ali je ostavila nešto drugo. Ostavila je priču o ženi koja je usred sukoba civilizacija uspjela postati most između dva svijeta. Danas je povjesničari pamte kao srpsku princezu, osmansku sultaniju, diplomatkinju, zaštitnicu pravoslavnih kršćana i jednu od najutjecajnijih žena svoga vremena. Njezina sudbina pokazuje da se prava moć ne nalazi uvijek na prijestolju. Ponekad se nalazi u mudrosti, strpljenju i sposobnosti da se razgovara s obje strane kada svi drugi posegnu za mačem. Mara Branković možda nije osvojila gradove niti vodila vojske, ali je svojim utjecajem oblikovala događaje koji su promijenili povijest Balkana i Osmanskog carstva. Zato se i danas smatra jednom od najfascinantnijih žena srednjeg vijeka. Hvala na gledanju.